Svijest ima različite oblike i razine. I rekli smo malo prije da se radi o kontinuumu svijesti. Ponekad je snažno usredotočena, ponekad pasivna. Na prvom se mjestu, kao što možete vidjeti na ovom schematskom prikazu, nalaze takozvani kontrolirani procesi. To je najbudnije stanje svijesti, kada se osoba aktivno usredotočuje na napor koji ulaže kako bi postigla zadani cilj. Radi se o usmjerenoj pažnji. Naprimjer, kad učimo kako koristiti novi računalni program, naša je kompletna pažnja usmjerena na taj zadatak, u tolikoj mjeri da ne primjećujemo žamor ljudi oko nas ili pak glazbu s radija. Na drugom su mjestu automatski procesi, koji se odnose na minimalnu pažnju koja ne ometa tekuće procese. Naprimjer, jednom kada smo naučili koristiti računalni program, rukovanje tipkovnicom postaje gotovo automatsko. Ili možemo čitati knjigu i pritom jesti krafnu. Naravno, ovo posljednje automatski proces. Primjer je i dnevno sanjarenje ili maštanje o kojem ćemo nešto više kroz par minuta reći.